Napravit ćemo novu Banja Luku u kojoj ćemo smanjiti uticaj političara u gradu, a njihova plata će biti dvije prosječne plate u realnom sektoru, poručeno je iz BDP-a. Suština promjena u našem gradu i cijeloj Republici Srpskoj ogleda se u čovjeku koji radi i koji ima priliku za posao. U čovjeku koji je slobodan i može da bude rasterećen svakodnevne i dnevne politike. I onom čovjeku koji u našoj zemlji, u našem gradu može da napreduje i bez članske karte. To je suština promjena i to su promjene za koje se mi borimo i za koje građane pozivamo da izađu na izbore i da glasaju. To je suština cijele politike koja je potrebna u cijeloj Republici Srpskoj, a prije svega i u najvećem gradu u Republici Srpskoj iz koje kreću promjene. Naš cilj je da zajedno rješavamo izazove svih građana i Banja Luke i Republike Srpske, jer će samo na taj način naši životi ponovo biti u našim rukama, ističu u PDP-u. Iz dana u dan primjećujem sve veću pozitivnu energiju koja je proizvod vjere da će se veoma brzo promijeniti nešto u ovome gradu. Mi Banja Luku vidimo kao moderan evropski grad prilagođen potrebama Banja Lučana, a ne potrebama pojedinaca koji su bliski vlasti. Smanjenjem enormnih plata političara uštedit će se veliki novac koji će između ostalog biti usmjeren u podršku za penzionere da imaju besplatan prevoz u gradu i da roditelji upisuju djecu u vrtić, a ne na liste čekanja, zaključeno je u PDP-u.